jednu presicu Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Pozivam primarius Janković Katalinić da nas upozna sa najnovijim brojkama. Izvolite, doktorice. Dobar dan svima. Evo, danas imam zadovoljstvo obavijestiti vas da smo 261. dan evo, od pojave korone u Hrvatskoj. U protekla 24 sata zabilježili smo 2597 novih slučajeva i prateći ili kroz to razdoblje možemo reći da je broj trenutno aktivnih oboljelih 15513. Broj pozitivnih osoba od 25. veljače pa do danas je preko 70.000, točnije 72.840. Sveukupno smo testirali 582.170 osoba, a u protekla 24 sata 9.681 osobu, što daje postotak pozitivnih od 15,50%. Ove brojke o broju novih slučajeva su važne, međutim ono što mi sad sa posebnom pozornošću pratimo, to je broj osoba na liječenju, tako da imamo 1545 osoba na liječenju, od kojih je 178 na respiratoru. U odnosu na jučer, no, to je 18 novih. Zaprimili smo u bolnice u protekla 24 sata 213 bolesnika. Dobro je da se u proteklom razdoblju i oporavilo 56.434 osobe, odnosno u posljednja 24 sata 1580. Tako da je iz bolnice otpušteno u proteklom 24 sata 173 osobe. Nažalost, opet moramo reći da imamo i preminulih 28 u posljednja 24 sata, što daje brojku od 893 sveukupno od početka epidemije. Samo izolaciji imamo 32.225 osoba, evo to naglašavamo uvijek, jer je to pul mogućih novih aktivnih slučajeva. Hvala. Evo, sad će nam primarius Capak dati osvrt na trenutnu epidemiološku situaciju, ali i na plan cijepljenja u Republici Hrvatskoj. Hvala lijepa, pozdravljam vas sve. Dakle, ja ne bih ponavljao ove brojke koje je iznijela primarius Janković. Rekao bih da je ovaj tjedni porast o kojem govorimo zadnjih tjedana nam stagnira, dakle imali smo, rekli smo od 34. do 36. tjednu smo imali porast od 80 do 110% u tjednu, dok evo u ovom tjednu imamo 4% porast, 37. tjedan, a porast brojke od prošle srijede nam je 5%. Dakle, ti tjedni tjedne postupne promjene su nam se smanjile, što je dobro. Sada nam je trenutno 28% udio pozitivnih u ukupnom broju testiranih, a ako gledamo čitavu epidemiju, od kad smo uveli testiranje do danas, onda je to 12,2%. Trenutni reprodukcijski faktor ili R0 je u četverodnevni u ovom trenutku 0,87, a sedmodnevni 1,04. Incidencija u Hrvatskoj nam je trenutno vrlo visoka, 772,2, što nas stavlja gotovo u vrh liste zemalja Europske unije, a imamo i županija gdje je značajno viša ta 14-dnevna incidencija na 100.000 stanovnika. To su Međimurska županija, Varaždinska županija i Krapinsko-zagorska županija, gdje je ta 14-dnevna incidencija viša od 1000. Što se tiče stope mortaliteta, trenutna stopa nam je veća od 208
na milijun stanovnika, po čemu smo negdje u sredini ljestvice zemalja Europske unije. Ja bih rekao nekoliko riječi o planu cijepljenja protiv COVID-a. Naime, trenutak kada ćemo imati registrirano cjepivo protiv COVID-a je sve bliže i bliže i Hrvatska se ozbiljno priprema za taj trenutak već dugo vremena, a sada imamo i nacrt plana cijepljenja koji ne može biti finiširan iz razloga što još ne znamo neke logističke i distribucijske elemente u kom momentu će nam doći koliko cjepiva i kako ćemo ih distribuirati, tako da ćemo mi finiširati taj plan u momentu kad ćemo znati datume kada nam dolazi i koliko nam cjepiva dolazi. Ono što je bitno reći je da smo se mi na vrijeme pobrinuli, dakle skupa sa drugim zemljama Europske unije, da rezerviramo količine cjepiva za više od 50% stanovnika Republike Hrvatske. Dakle, mi smo već prije nešto više od mjesec dana sklopili ugovor sa AstraZenecom, to je ovo oksfordsko cjepivo za koje se već dugo očekuje da će biti prvo registrirano, za 2 milijuna i 700 tisuća doza. Nakon toga smo, jer naši zahtjevi su bili da bi negdje oko 1 milijuna i 800 tisuća stanovnika koji spadaju u vulnerabilne skupine i u strateški važne skupine stanovnika Republike Hrvatske. I onda nam je nedostajalo još 900 tisuća doza koje smo naručili od Johnson & Johnson. To su dakle već sklopljeni ugovori i imamo garancije isporuke. Ukoliko sve naravno prođe dobro, ako prođe dobro završetak četvrte faze istraživanja, kliničkih ispitivanja tih cjepiva i ukoliko prođe registracija. Pred nekoliko dana smo također sklopili ugovor sa Pfizerom za njihovo cjepivo. Naručili smo 1 milijun doza za koje, s obzirom da je naša narudžba išla tek u petak, još uvijek ne znamo kako će Europska unija napraviti raspored, jer oni kad dobiju ukupno naručenu količinu, rasporede onu količinu koju su ugovorili sa pojedinim tvrtkama prema broju stanovnika svim zemljama Europske unije, tako da u ovom času ne znamo koliko će nam Europska unija dodijeliti. A mi smo naručili 1 milijun, a ono koliko će nam dodijeliti, to može biti ili manje ili više. Još uvijek ima nekoliko tvrtki s kojima je Europska unija ugovorila određene količine cjepiva, sa kojima još nismo pregovarali, niti smo dobili ugovore na uvid, ali očekujemo da će se to uskoro dogoditi i kad ćemo znati otprilike kad se njihov završetak ispitivanja i registracija očekuje, vidjet ćemo da li ćemo naručiti još neke dodatne količine ili ne. Završetak kliničkih ispitivanja za AstraZeneca je relativno blizu. Oni su u prvom razgovoru našem obećali da bi distribucija krenula već u 12. mjesecu i u momentu registracije bi se počelo sa cijepljenjem. U ovom trenutku ne možemo tu informaciju potvrditi. Danas ćemo imati sa njima videokonferenciju na kojoj ćemo zatražiti dodatne informacije, jer ugovor i sami pregovori koji se vode o ugovoru ne uključuju informacije o učinkovitosti, reaktogenosti, imunogenosti i nuspojavama cjepiva, pa se tako naši kontakti sa tim pojedinim proizvođačima nastavljaju i tražimo od njih te informacije kako bi se pripremili na odgovarajući način i vidjeli što u vezi učinkovitosti tih cjepiva možemo napraviti. Osim ovih elemenata koji ovise o ugovoru sa Europskom unijom i pojedinim proizvođačima i nabavi, naš plan sadržava i popis cjepitelja, sadržava i vulnerabilne skupine koje će se cijepiti. Naravno, rang listu nismo napravili, to ćemo usuglasiti, ali u svakom slučaju to su strateške skupine kao što su zdravstveni radnici i radnici u socijalnom
sektoru, a svakako će biti obuhvaćeni i vulnerabilne skupine stanovništva kao što su starije osobe iznad 65 godina, kronični bolesnici itd. Evo, toliko za početak o planu cijepljenja. Imamo ga u formi nacrta, a kad doznamo sve logističke i distribucijske elemente, onda ćemo ga finiširati i napraviti konačni plan. Hvala vam. Evo, izvolite, možete krenuti s pitanjima. Dobar dan, Vojislav Macoko, Indeks HR, za primariju srca, pa kako može pitanje. Može samo jedno pojašnjenje, vidimo skoro 10.000 testiranih u protekle 24 sata. Jesu li u tom broju i oni koji su testirani antigenskim testovima? Pribrajaju li se oni broj testiranih i njihovi rezultati, broj pozitivnih, odnosno negativnih? I da li imate informacije iz privatnih ustanova koje testiraju i pribrajaju li se njihovi rezultati ukupnima? Dakle, mi za sada se u brzi antigenski testovi rade u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i u infektivnoj klinici. Koliko je meni poznato, ne rade se nigdje drugdje službeno i ti podaci se pribrajaju ovim ukupnim podacima broja testiranih i broja pozitivnih. Dakle, svi pozitivni se upisuju u platformu, oni koji su negativni idu na PCR testiranje i onda oni koji ispadnu na PCR testiranju pozitivni se upisuju u platformu, a isto tako i negativni rezultati. Dobar dan, Valentina Balas, Dnevnik Nove TV. Može pitanje za primariju Sjanković, obzirom da ministar Beroš nije tu. Iz veledrogerija kažu da će ova financijska injekcija od 1.800.000.000 kuna biti zapravo omogućiti normalno funkcioniranje do kraja godine. Imate li kakav plan kako dalje otplatiti taj dug? Pa evo, ja sam opet zapravo zadovoljna da danas možemo reći svim bolesnicima koji su nam se obraćali da imaju nedostatak lijekova za svoje maligne bolesti, da će uplatom veledrogerija danas ta injekcija financijska omogućiti da na pojedine zdravstvene ustanove dođu naši lijekovi za te bolesnike. A naravno da ćemo i dalje koordinirano ili sa veledrogerijama raditi na tome da ta skrba lijekova bude kontinuirana i da pacijenti, ovi pacijenti nikako ne budu zakinuti, jer oni su sigurno u ovoj situaciji prioritet našeg zdravstvenog sustava. Jel imate neki plan za kasniju otplatu? Plan uvijek postoji, a realizirat ćemo ga sukladno našim dostupnim sredstvima. Još jedno pitanje također za vas. Najavili ste broj za onkološke bolesnike na koji će moći nazvati. U dopisu piše dakle, da će biti dostupan 24 sata od 8 do 16. Ako možete objasniti kada ljudi mogu zvati i na koji broj telefona? Ako sam vas dobro razumjela, jer sam lošije čula, mi ćemo u ministarstvu formiranje je u tijeku, jedan call centar kome će se obraćati bolesnici sa onkološkim problemima. Mi ćemo koordinirati sa drugim zdravstvenim ustanovama i omogućiti da dobiju zdravstvenu skrb adekvatnu svojim potrebama. S druge strane, mi smo sve ovo razdoblje naglašavali, stalno naglašavam da je onkologija isto tako prioritet. Ja ću vam reći ovog časa dok smo mi ovdje da ima jedan sastanak sa udrugama bolesnika koje pružaju skrb takvim bolesnicima i psihološku skrb, da zajedno s njima smo radili na nacionalnom strateškom okviru za borbu protiv raka i taj dokument, evo, najavljujemo već dosta dugo, ali sad mogu stvarno reći da je on pri donošenju i kad dobije sad još jednu svoju završnu financijsku konstrukciju da s njim idemo pred vladu. Možete objasniti na koji broj telefona se ti onkološki bolesnici mogu javiti i u kojem vremenskom periodu? Dakle, piše u dopisu 24 sata da je dostupna linija od 8 do 16. Ta linija će biti dostupna sigurno na našim web stranicama. Dobar dan, Nikola Zagora, 24 sata. Ja bih se vratila na
ove tvrdnje o usporavanju rasta broja novozaraženih, što ste rekli u ponedjeljak i što ste rekli evo i danas. A mi smo neki dan razgovarali sa nekoliko stručnjaka iz znanstvenog savjeta kojima ste i vi neki članovi. Oni kažu da to nije točno, da se ne može tvrditi da rast broja novozaraženih usporava zato što uopće nemamo realne brojeve, službene brojeve, jer se ovi vjerojatni slučajevi isto ne upisuju u dnevne izvještaje i da nema nikakvih indikacija na kojima bi se to moglo tvrditi. Kako onda vi govorite kao stožer i vlada, premijer jedno, oni govore drugo? I osvrnula bih se još na dnevne testove. Znači, rekli ste da nismo dosegnuli plafon testiranja. Evo danas, ok, imamo više testiranih. Ali ako to nije tako, zašto onda liječnici ne šalju ljude sa simptomima na testiranje, nego im telefonom uspostavljaju dijagnoze i upisuju ih kao vjerojatne slučaje? Odgovor na prvo pitanje je, Hrvatska ima jako dugu tradiciju zdravstvene statistike i Hrvatski zavod za javno zdravstvo kao nacionalni, rekao bih, vrh piramide u javnom zdravstvu što se tiče prikupljanja, obrade i evaluacije podataka, stoji iza svakog podatka koji je javno iznesen. Dakle, tko god misli da Hrvatski zavod za javno zdravstvo sa netočnim ili nepotpunim podacima izlazi, trebao bi imati za to neke argumente. Dakle, svi podaci koji se iznose su rezultat rada epidemiološke službe, statističke službe i brojnih ljudi koji su se uključili u rad praćenja koronavirusne epidemije. Dakle, to je odgovor na prvo pitanje. A što se tiče plafona testova, ja sam u ponedjeljak naveo primjer, dakle, da je u vrijeme kad je Split imao po 800.000 slučajeva dnevno, da su radili po 1500 testova dnevno, a sad u zadnje vrijeme rade po 400-500, što znači da nema zahtjeva za to testiranje. To ovisi o tome da li liječnici primarne zdravstvene zaštite upućuju ljude na testiranje, ovisi o tome koliko ljudi putuju, jer znate da se za neka putovanja traži test. Ako ljudi puno putuju, onda imaju više zahtjeva za testiranje koje mi također objavljujemo. Dakle, mi sasvim sigurno nismo dosegli plafon testiranja. Osim toga, sad uvodimo te brze antigenske testove. Koliko je meni poznato, grad Zagreb je vrlo blizu početka testiranja sa brzim antigenskim testovima, što će značajno povećati broj dnevnih testiranja. Da, kažete da nema zahtjeva za testiranjem, a ja osobno znam par slučajeva iz svoje bliske okoline gdje su ljudi imali simptome, ali liječnici ih ne šalju na testiranje. A dobro, sad gledajte, ako govorimo o vjerojatnim slučajima, dakle, to sam također komunicirao, da od početka postoji definicija ECDC-a vjerojatni slučaj, ako je neko bio u kontaktu i razvije simptome COVID-a, da nije potreban test, nego je najbitnije da ga se stavi u izolaciju. Dakle, takvih slučajeva ima malo, mi smo to provjerili, nema takvih slučajeva puno i radimo intenzivno na tome da se takvi slučajevi bilježe automatski kao i svi drugi i da budu na dnevnoj bazi upisivani u našu platformu kojom objavljujemo novo oboljele. Dakle, vjerovatan slučaj postoji u čitavoj Europi, ne postoji samo u Hrvatskoj. Ali mogućnost da se pošalje nekoga na test postoji, to vam garantiram. Dakle, u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo u Rockefellerovoj ulici i na Velesajmu gdje mi provodimo testiranja, ako ljudi i nemaju uputnicu, a žele se testirati, ili nisu naručeni, jer u Rockefellerovoj naručujemo, a na Velesajmu ne, svejedno se odradi do kraja, dakle, ko god dođe, ukoliko mu je potreban test, test se napravi. I kao što vidite, to je oko 2000 testova dnevno, koliko radi Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Dobar dan, evo samo bih dopunila tu još sa kliničke strane, sa kliničkog aspekta. Znači, svi oni koji imaju simptome će u pravilu, ako se osjećaju loše, potražiti pomoć u jednom od kliničkih centara
ili institucija i tamo će biti testirani ako za to postoje indikacije. Dakle, neće nitko ostati uskraćen. Imate jedan dio ljudi koji svjesno ostaju doma sa nekim blažim simptomima, izoliraju se zajedno sa obitelji, ne žele ići sami na testiranje iz raznih razloga. Dakle, sve morate uzeti u obzir u takvoj jednoj analizi. Ali nitko ko će doći sa simptomima jer je bolestan, jer treba pregled, a onda treba i pregled, a ne samo testiranje ili barem uzimanje određenih informacija, taj će biti testiran. Nije nitko za sve ovo vrijeme uskraćen, a da je zato postala jasna indikacija. Uvijek ima nekoliko iznimki, da, vidim da reagirate, ali uvijek neka iznimka postoji, ali iznimka nije pravilo. Hvala. Osvrnula bih se i evo na najnoviju odluku vezano za Vukovar i kolonu sjećanja. Za taj dan, znači, ne vrijedi ograničenje broja ljudi na 50, izradili ste epidemiološki okvir za 500 ljudi, a može biti više jer se to neće kontrolirati. Apelirate da ljudi ne dolaze i da je na otvorenom. Ali ovom odlukom ponovno ste podijelili i društvo i liječnike, izazvali ste ponovno niz kritika da se jednima nešto dopušta, drugima ne. Tu odluku ste istovremeno donijeli u trenutku kada pozivate građane da shvate ozbiljnost situacije, kada liječnici upozoravaju na pritisak na zdravstveni sustav. Da li niste ništa naučili iz iskustva procesije na Hvaru, kada je počelo padati povjerenje u stožer? I zašto svako malo imamo situaciju da jedna pravila vrijede za jedne, a druga za druge? I liječnici vas kritiziraju i poručuju da ste licemjerni i kukavice. Dakle, obilježavanje dana sjećanja je jedan od najvažnijih blagdana u Republici Hrvatskoj i bilo bi potpuno neodgovorno ne promišljati o tom danu i sa epidemiološkog aspekta. Dakle, sve što ste i sami mogli i čuti posljednjih tjedana, svi su govorili da će se ove godine drugačije obilježiti kolona sjećanja i mislim da je postignut jedan optimalan epidemiološki okvir u kojem ćemo se sjetiti najveće žrtve hrvatskog naroda u novijoj povijesti, a istovremeno uz suglasnost i odgovornost svih učiniti sve da to prođe na epidemiološki najbolji mogući način. Nedavno smo se građanima obratili i kad je u pitanju blagdan svih svetih i prošlo je prema našim podacima dobro. Nema razloga da to ne bude u Vukovaru, uz naravno poruku svima onima koji su izvan Vukovara, da, kao što je jučer rečeno, taj dan obilježe u svojim gradovima uz prigodno paljenje svijeća. Dakle, apstrahirati činjenicu da će neki ljudi doći u Vukovar je po meni bi onda bila odgovornost stožera. Dakle, mi smo donijeli izmjenu odluke kako bi stvorili pravnu pretpostavku za nešto što je itekako očekivano, a u organizaciji i Ministarstva branitelja i drugih ministarstava i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, grada Vukovara, nacionalnog stožera, županijskog i lokalnog, odnosno gradskog stožera, je poduzeto sve da se u ovakvim okolnostima oda počast žrtvi hrvatskog naroda uz najmanji mogući broj ljudi. Što se tiče okvira, on je, ja mislim, ili objavljen ili će biti tijekom dana objavljen. Kao što ste čuli jučer, tu su dvije kritične točke koje su epidemiolozi primijetili. Jedna je u krugu bolnice, što se izmjestilo. Druga je na groblju, gdje
ograničen broj ljudi uz fizički razmak. Što se same kolone tiče, to će biti skupine po 25 i onda razmak između dvije grupe 50 metara uz 2 metra odstojanja između sudionika. Dakle, to je jedan okvir za koji sam siguran da ukoliko se svi toga budu držali, ne bi trebao predstavljati epidemiološki rizik. Osim toga, angažirat će se i redarska služba koja će voditi računa o tome da se te preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo poštuju. A kad govorimo o samoj odluci, podsjećam da su pred nama i Božić i Nova godina i sve je to nešto sa čime ćemo se morati nositi u ovim danima i tjednima koji su pred nama. Zato ćemo i ovih tjedan dana pred obilježavanje Dana sjećanja upozoravati i pozivati ljude da na drugi način odaju počast žrtvi Vukovara i Škabrnje i mislim da ćemo uz vašu pomoć u tome uspjeti. Izvolite dalje. Pitanje za doktora Capaka. Velika Britanija od 1.12. već mobilizira, dakle, cijeli sustav koordinacija za skladištenje da mogu cijepiti, iako će tek cijepivo, kako oni kažu, dobiti u prosincu. Hoće li se i kod nas početi pripremati taj sustav, neovisno o tome kada ćemo dobiti cijepivo? Dakle, mi smo plan napravili, ja sam govorio o njemu, dakle, određeni su cijepitelji, to će biti liječnici obiteljske medicine, pedijatri i zavodi za javno zdravstvo, njihovi zaposlenici, uglavnom epidemiolozi. Mi smo spremni da nam cijepivo dođe u 12. mjesecu, iako, dakle, mi smo već sklopili ugovor sa skladištenjem za distribuciju, sve je to već riješeno, sve su pripreme obavljene. Međutim, nije vrlo vjerojatno da će cijepivo doći u 12. mjesecu. Vjerojatno je da će doći u prvom kvartalu sljedeće godine, ali mi smo spremni, ako bude to moguće, da cijepivo dođe i ranije. Registracija nije vjerojatna prije Božića. Ako se dogodi, mi ćemo također biti spremni i što se tiče prijema cijepiva, skladištenja, distribucije i cijepljenja. I pitanje vezano za testiranje, kolegica se mislim referirala, ali ono što mene zanima je konkretan odgovor. Zbog čega, odnosno što je opravdanje da mi ne možemo prijeći tu brojku od 10.000 testiranja dnevno? Postoji li nekakav okvir zbog čega je to tako ili... Evo, ili nema novca, ili nema kapaciteta, odnosno ljudskih resursa, možda nema djelatnika koji će to moći obavljati. Evo, čisto da nam to malo objasnite. Hvala. Vrlo brzo ćemo preći brojku od 10.000, vjerojatno do kraja tjedna. Evo, možete možda još malo ostati jer i mene zanima vezano uz testiranja. Znači, zanima me, možda bi to mogla i profesorica Markotić reći, što je s onim strojem koji je svojevremeno ovo ljeto bio predstavljen, vlada ga je, koliko se sjećam, poklonila klinici Fran Mihaljević. On navodno može i vrlo brzo i jako puno uzoraka. Je li on uopće u pogonu? Je, u pogonu je. Problem je proizvođača koji nije u stanju snabdjeti cijelo europsko tržište za koje je distribuirao aparate dovoljnu količinu testova. Dakle, Hrvatska tjedno dobiva, odnosno dnevno može na tom aparatu imati testova oko 350, a ima kapacitet do 1400. Ne ovisi o nama. Ukoliko proizvođač bude mogao snabdjeti tržište sa većim brojem testova, dakle, oni su odredili kvote za svaku zemlju i te kvote testova snabdijevaju. Međutim, bez obzira na taj aparat, postoje drugi aparati i rade se testovi na drugim aparatima, bez da je uvjetovano samo tim jednim aparatom. Evo, za doktora Capaka isto imam vezano uz ta cijepiva. Ostalo mi je nejasno za te skupine
najugroženije. Hoće li to cjepivo biti obavezno? Hoće li biti besplatno? Koliko će koštati za one za koje nije besplatno ili... Dakle, cjepivo će biti neobavezno, dobrovoljno, isto kao što je i za gripu. I za sve one koji su navedeni u planu, za sve ugrožene skupine i za strateški važne skupine za Republiku Hrvatsku će cjepivo biti besplatno. Evo može... molim? Aha, dva. Vidi samo jedno pitanje pa mogu se vratiti primarju se, pa molim vas samo trenutak. Dakle, vi ste rekli da ne znate za privatne ustanove koje testiraju, međutim, ja sam sad, dok ste vi govorili o ostalim stvarima, našao nekoliko njih. Dakle, ne dobijate informacije od njih o pozitivnim ili negativnim rezultatima. I što je s ovim na Velesajmu? Građani se žele da ih već nakon sat vremena ujutro jednostavno prestanu s testiranjem. Dakle, prvo odgovor što se tiče Velesajma. Naši kapaciteti u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, koji uzima već više od 3 tjedna uzorke na Velesajmu, su ograničeni. Jer mi smo nacionalni zavod i mi primamo uzorke iz drugih dijelova Republike Hrvatske, iz općih bolnica koje nemaju mogućnosti testiranja, iz Zavoda za javno zdravstvo koji nemaju kapaciteta za testiranje, i mi naprosto da ne bi prešli tu granicu kad ne možemo izdati rezultat u 24 sata, smo ograničili taj broj uzoraka koji se uzima na Velesajmu. Međutim, to će uskoro biti riješeno, upravo dogovaramo sa Gradom Zagrebom, sa Uredom za zdravstvo, sa Gradskim zavodom Andrija Štampar i sa domovima zdravlja u Gradu Zagrebu da se princip testiranja na Velesajmu promijeni i da uključimo puno veće kapacitete za testiranje na Velesajmu. To još sad nije na snazi, ali upravo to dogovaramo. Što se tiče privatnih ustanova, ja sam sasvim siguran da ima puno privatnih ustanova koje rade serološke testove, a za brze antigenske testove ne znam. Ja znam da je jedna ustanova radila brze antigenske testove, da smo čak uzimali rezultate od njih nekoliko dana. Međutim, nakon toga smo to isključili. Koliko je meni poznato, niko od privatnih ustanova ne radi. A ako radi, mi ćemo ih uključiti, ali uz jednu kontrolu da vidimo koje testove koriste i kakvi su njihovi rezultati validacije. Hvala vam lijepa i vidimo se vjerojatno u petak. Ja.